Pa recimo da bi bilo u okvirima nekakve političke korektnosti i pristojnosti, bi bilo korektno najaviti i na taj način stvoriti, ja bih rekao, jedno ipak normalnije ozračje uoči tih izbora za koje se zna da se moraju dogoditi. I ne znam da vladajuća stranka koja će odlučivati kad Sabor prestaje sa radom nešto dobiva tim što će mjesec ili dva ili ne znam tri zavući stvar prije ili poslije. Tako mislim da bi to bilo korektno. Ja bih ovdje rekao da se više radi o tome da unutar vladajuće stranke, unutar HDZ-a još uvijek izračunavaju šta im je povoljnije. Ono što dolazi nekako u javnost je da rejting HDZ-a i nije bog zna kakav u ovom trenutku i da se vjerojatno očekuje da se stanje u tom smislu popravi nakon nekih poteza koji su sasvim sigurno na tragu tog jednog klijentalističkog neki će reći korumpiranja dijela biračkog tijela koje se očekuje intenzivnije u prvim ovim projektnim mjesecima, da će to donesti nekakvu prednost uoči tih izbora. Ja bih rekao da se o tome radi, dakle da ni oni ovoga časa još uvijek nisu donijeli tu odluku, pa i zato niti ne mogu podijeliti sa samostalnom zainteresiranom javnošću. Što možete vi još napraviti, imate neke planove, inicijative kao klub? Pa mi kao klub ćemo napraviti zapravo ono na čemu nismo dovoljno uspjeli do sada, to je povećati vidljivost i razlikovanje socijaldemokrata i SDP-a, što je, rekao bih, nužni uvjet za postizanje nekog dobrog rezultata, jer imamo problem nedovoljne identifikacije socijaldemokrata kao stranke koja nije isto što i stranka SDP. Dakle, na tome ćemo morati raditi, naše politike, naš program artikulirati tako da to bude vidljivo i drugim, da bude vidljivo našim biračima, našim građanima. Kada vidimo put tog predstavnika, da vam kažem, najtrošnijih, dvojica vaša, ali sam predsjednik Sabora rekao da je to opravdano. Naravno, to ne bi se smjelo tako gledati. Ako imate predsjednika Sabora odbora za europske poslove, koji je saborski ministar vanjskih poslova koji ide u posjete, otići u Kinu, Indoneziju, ne znam gdje, je veliki trošak, tako da prepisivati to zastupniku naprosto nema nikakvog smisla. To nema veze sa razlučnošću pojedinca, nego sa dužnošću koju obavlja u konkretnom odboru. Mogu ja vas ispitati o to imenovanje novog glavnog državnog odvjetnika, kako bi trebalo biti A prvo ja bih rekao da sam poprilično razočaran, ali da pomalo i razumijem otkuda tako slab interes, otkuda tako slab interes za tako važnu državnu funkciju. Mislim da sve ono što se događa sa institucijama u Hrvatskoj govori koliko je važno i ozbiljno se zapitati u kojoj su mjeri institucije u ovoj zemlji neovisne, ukoliko doista mogu raditi svoj posao u skladu sa misijom koju imaju, sa očekivanjima građana. Nas ove godine očekuje izbor, ne znam, 8 ili 10 ustavnih sudaca, izbor pravobranitelja za osobe s invaliditetom, čitav nizu zamjenika pravobranitelja, dakle institucija koje štite građane, ističe također mandat. Nema prevelikog interesa jer su te institucije u velikoj mjeri ili reducirane u svojim ovlastima i to nije dobar način, dobar put da se zaštite ljudska prava i uopće da se vladavina prava u Hrvatskoj zaštiti. Dakle, nema favorita među ovima koji se spominju, ali se razočaran činjenicom da je tako mali interes. Je li dobro da se plaće dižu, sistematiziraju, da se to događa samo što je riječ o nekoj godini, ili je sistematiziraju? Pitanje plaća je jedno od ključnih pitanja reforme državne uprave.
I to pitanje se moralo i mora se daleko, ja bih rekao, možda kompleksnije, studioznije i uz više konsenzusa svih zainteresiranih tretirati, da se ne stvaraju razlike koje izazivaju nezadovoljstvo koje vidimo da je prisutno i sad nakon što je izišlo ovaj prvi prijedlog. Što se tiče dužnosničkih plaća, da. Mislim da te plaće također moraju biti dovedene u neku korelaciju sa ostalim plaćama, bilo u državnoj službi, bilo na razini prosječnih plaća u Republici Hrvatskoj, i da bi se one po nekakvom automatizmu trebale usklađeno, dakle, korigirati prema gore ili dole, najčešće prema gore, jer su one doista u odnosu na sve druge još uvijek su znatno sada niže i, kao što smo već slušali, imamo apsurdnu situaciju da će službenicima treće plaće biti